U zajednici Italijana Fažano držao se radni sastanak Vijeća Talijanske nacionalne manjine Istarske županije. Članove vijeća dočekuje predsjednik zajednice Talijana Luciano Pariz. Nikoga zna, nikoga ne zna, ali uglavnom se ne znamo. Ovaj put se konačno svi upoznamo koji su izabrani u tu skupštinu, jasno to su birani članovi kad su bili izbori, i lijepo je da svako priča o svojim problemima, odnosno zahtjevima koje imaju i ono što je ustvari do sada, odnosno što bi se moglo ustvariti do sutra, budući sutra. Što očekujete od večeras? Mo očekujem baš upravo to, da se upoznam sa svojim problemima, odnosno ako je neko imao probleme, da kako ga riješi. Vjerojatno nisu veliki problemi, ja sam osnovni problem će biti finanse sigurno, ali kako, šta, gdje, mislim da će to oko toga će se sastaviti. Iako se mogu naći neka partnerstva, da neke stvari ne dupliciramo, da neko što napravim ja će napraviti to, odnosno udružimo se skupa, napravimo zajedno za te 2, 3, 5 zajednice koliko nas ima, pogotovo jug Istra, i to onda mislim stvar bila vrlo uspješna. Na samome početku predsjednik zajednice Talijana pozdravio je vijećnike i zaželio im uspješan sastanak, a potom je riječ preuzela potpredsjednica vijeća Kristina Fattori, koja je otvorila sastanak izlažući sljedeće točke na dnevnom redu. Večeras ćemo raspravljati o programu rada za narednu godinu. Izvršit ćemo imenovanja raznih radnih skupina. Podijelit ćemo vijećnike, a svaki će imati svoj specifični zadatak unutar te radne skupine. Uostalom, pričat ćemo o financijskom planu za narednu godinu. Kristina Fattori najavila daljnje sastanke za 2024. sa zajednicama Talijana i Talijanskom unijom, te sa predstavnicima regionalne uprave i odjela za manjine. A sljedeće godine vijeće će tražiti sastanak sa predsjednikom Savjeta za nacionalne manjine Hrvatske Tiborom Vargom sa zamolbom povećanja novčanih sredstava za rad vijeća. Naime, iznos dobiven od Istarske županije za rad vijeća iznosi za narednu godinu 2520 eura. Osim toga, raspravljalo se o primjeni dvojezičnosti, te će se vršiti pritisak na institucije da se Pulska bolnica nazove imenom doktora Giuseppe Micheletija. Budući planovi uključuju organizaciju tematskih sjednica u interesu Talijanske nacionalne zajednice, sudjelovanje u komemoraciji žrtava Vergarole, nadogradnju multimedijske platforme Skupštine i nastavak projekta Radio Quid.